E, idemo na reklame, jer umeđu vremeno evo, će ući i gospodin e, Vidović u studio, pa da bude zanimljivije našim gledateljima. Evo, ja sam stvarno pomislio, dragi gledatelji, da će se e, gospodin Vidović prestrašiti prijetnji Zorana Milanovića, da neće doći u bujicu. Međutim, evo, gospodin Vidović je došao, e, kandidatu SDP-a za župana Sisačko-Moslavačke županije. Želim dobra večer, dobro večer. Gospodine Vidoviću, evo vi ste došli gospodine Žiniću u natoč teškim, teškom stanju, u natoč poplavama oko gline. Dajte mi recite ovaj, to sa poplavama. Kakva je sad situacija tamo? Moram priznati, teška je situacija. Evo, grad Glina je gotovo odsječen od ostatka države Hrvatske. Od svih prometnica, državnih cesta, na svim cestama su dakle vode. Velika količina kiše je pala i je preplavila ceste. Evo, mi smo se jedva probili u posljepodnevnim satima i da dođemo ovdje. E, ljudi se bore e, protiv te bujice. Naše gosta, gospodine Vidoviću, kako vi komentirate e, tu bešutnost premijera Milanovića? Mislim, osjetili ste tu bešutnost i na svojoj koži, e, jer vas je izbacio E, praktički iz sdp -a. nije vam dao da sjedite kraj njega, nego je praktički u krilo stavio Milan Kopačić, a sada vas je ipak pustio da idete u utrku za Župana i još vam je dao Rizol Mediju na raspolaganje, svoju e, povlaštenu e, zapravo medijsku agenciju. Možete komentirati optužbe gospodine Vidoviću, gospodina Žinića, da je vaša kampanja netransparentna i da ste zapravo povezani s jednom mutnom agencijom? Evo gospodin Vidović ne komentira, dajte doneste čovjeku, molim vas, čašu vode ovaj, možda, možda dođe k sebi pa ovoga, popite gospodine Vidoviću malo vode pa, pa ćete odgovoriti na ta pitanja, a u međuvremenu evo gospodine Žiniću pitanje za vas. Zupan, dakle treba biti čovjek široki pogleda e, i čovjek koji e, treba saslušati svakog čovjeka. E, čuo sam za taj incident, dakle na o davanju počasti poginulim hrvatskim braniteljima, civilima i nestalim našim u domovinskom ratu, kada je svečanik govorio, rekao određenu istinu, očito da je to gospodina Vidovića zasmetalo i napustio. To je nedopustivo da na takav način jedan političar koji treba imati jednu širinu i osjećaj i ako on e, ne vjeruje, dakle, ako nije katolik, ne ide u crkvu, a onda nije trebao ni doći na takvo mjesto. To je ono što smatram da e, jedan čovjek, e, političar, koji je bio i ministar u vladi, e, ne može na takav način reagirati. E, ništa bolja situacija nije, e, gospodine Vidoviću, da ćemo vam reći, evo samo malo, ništa bolja situacija nije niti u gradu Sisku, gdje je na vlasti isto SDP, konkretno Miljenica Zorana Milanovića, Kristina Ikić-Baniček. Ona je prema tvrdnjama biskupa Košića, koji je sisački biskup, zapravo zabranila čak i blagoslov dječjeg vrtića koji se otvarao Uh, u Sisku. Znate li za taj incident? Da, ja sam čuo za taj incident, ali evo, to je slično, dakle, ovoj ekipi, SDP-ovoj, koja ne može smisliti uh, katoličku crkvu, a pogotovo ljude, svećenike u ovom slučaju biskupe. Uh, gospodine Vidoviću, uh, uh, gospodin Žinić vas je nazvao uh, prije nego što ste došli u studio Bujice, Davorko Vidović Merzel. Možete li komentirati eh, taj naziv, taj nik koji vam je dao vaš protukandidat iz HDZ-a? Evo, gospodin Vidović još šuti, popite si vode, gospodin Vidović, nemojte se bojati Milanovića, neće vam ništa reći što ste došli u bujicu, pa dajte bar odgovorite na jedno pitanje. E, ako, evo, ako, ako mogu samo... Uh, ne, nemojte upadati u riječ sad, Vidoviću. Sad, a, evo, u biti možete, evo, neću pričati. Tako. Rekli ste da sam ja nazvao, ne, nisam ja njega nazvao, narod ga je tako nazvao. Mislim, uh -huh. ja apsolutno cijenim uh, gospodina Vidovića, jer on je uvaženi bio profesor marksizma, filozof, teoretičar, dakle čovjek koji uh, je dugi niz godina uh, teoretski se bavio nekim poslovima, tako da s te strane, očito ljudi koji ga Poznaju, su ipak mu dali ovo ime. E, A gospodine Vidoviću, hoćete barem komentirati e, današnji incident na vašoj presici e, gdje je branitelj Sunje Ivo Vranić izvrijeđao e, pađu, Panđu Orkana. E, navodno e, ste mu obećali 5000 kuna pa se prodao, tako kaže Vranić. E, jer to opet e, nastavak politike Marine Lovrić-Mercel ili nešto drugo? Ne, ne znam šta je, evo, gospodin Vidović ne želi opet ovoga odgovarati na pitanja, valjda je to medijska strategija Rizol medije. Možete vi komentirati to što se dogodilo u sudnji? Pa evo, očito da e nije samo ovdje u Zagrebu problem sa našim braniteljima. Evo, tu sad postoji sličnost i e, sa ovom e, situacijom u Zagrebu i u Sisku. Branitelji e, ne mogu podnositi laži, obmane i ono što sve plasira s te strane. Očito da je na ovoj e, tiskovnoj konferenciji i reagirao branitelj protiv e, ovog gospodina Orkana koji nažalost evo već dugi niz godina je podupirao gospođu Lovrić, a znamo svi dobro koliko je žustro i žestoko prije deseta godina napadao, očito da je on ipak kupljen i, i na neki način sada isto to radi i za gospodina Vidovića. E, gospodine Žiniću hvala vam lijepo na gostovanju u Bujici. Gospodine Vidoviću, hvala i vama na gostovanju u Bujici i znam da ste pokušavali tijekom kampanje sa Rizol medijom dogovarati gostovanje u nedjeljom u dva, međutim ne znam šta se izjalovilo, ali hvala vam što ste barem došli evo u bujicu. E, dragi gledatelji se, poštovani gledatelji, izbori e, u Sisačkom Osavačkoj županiji su u nedelju, izađite e, u što većem broju i e, zapravo izaberite kandidata koji je e, na današnjem sučeljavanju na vas ostavio bolji dojam. Doviđenja.